Gospodine Zekanoviću, nastavite. Dobili ste upute, nastavite, a kada dođe kolegica Orešković, onda ću vas... Dakle, za razliku od tebe kojim zapovijeda Marija Selak Raspudić, ja nemam šefa. Dokazao sam 100 puta da nema šefa. Ja sam ponosan, ako zapovijeda Marija Selak Raspudić, jedna čestita, pobjedna žena, a ne AP kojeg niste uspjeli privesti ovdje, jer je sada u ogromnim korupcijskim skandalima.